Cilj današnjeg okupljanja vjerskih vođa i visokih međunarodnih zvaničnika jeste jačanje međureligijskog dijaloga, naročito u slučajevima eskalacije mržnje nakon bilo kakvih negativnih događaja, kakvi su napadi na vjerske objekte. Vjerske zajednice su nakon posljednjeg rata u kontekstu suživota ostvarile napredak, posebno kroz međureligijsko vijeće, kazao je Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović. Ja sam jako radostan da mi ovdje u Bosni i Hercegovini, nakon naravno naše teške prošlosti, zajednički se prisjećamo žrtava agresije na Bosnu i Hercegovinu, svih žrtava. Jako je važno da kao ljudi, a prije svega i kao vjerski dostojanstvenici, cijenimo svaku žrtvu koja je pala u Bosni i Hercegovini. Isto tako, jako je važno da osuđujemo svakog zločinca, bez obzira njegovo ime i prezime, što bi kazali. I ovaj današnji dan u stvari potvrđuje našu zajedničku opredjeljenost da to posvijestimo sebi u potpunosti, da se sjećamo žrtava i da naravno iz onoga što nam se dogodilo uzmemo pouku i naučimo lekciju. Nakon zajedničke molitve, predsjednik Jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini i predsjedavajući Skupštine Međureligijskog vijeća BiH, Jakov Finci, te zamjenica glavnog direktora USAID-a, Bonnie Glick, potpisali su novi ugovor. Potpisanim ugovorom USAID se obavezao da će podržavati aktivnosti Međureligijskog vijeća, a koje se odnose na praćenje i reagovanje na poticanje mržnje, govor mržnje i napade na vjerske objekte u Bosni i Hercegovini. Akcenat će, kako su kazali, biti na saradnji s mladima u Bosni i Hercegovini. Svijet prati Bosnu i Hercegovinu, njen model tolerancije i proaktivne saradnje među vjerskim liderima kako bi se smanjile tenzije i osudile diskriminacija i mržnja. It is a brilliant, to je jedan sjajan i lijep, ali nažalost rijedak cvijet među u globalnom vrtu kojem prijeti, a u nekim dijelovima ga je već okupirao korov otvorene netolerancije i još nečeg goreg. Jakob Finci je rekao da su vjerske zajednice opredijeljene za bolje razumijevanje svih ljudi u Bosni i Hercegovini, kazavši da bez razumijevanja nema života za sve. Ono što je nama jako značajno, to je što je ovo još jedan korak napred u našoj permanentnoj saradnji sa svim stranim agencijama koje djeluju u Bosni i Hercegovini, a naročito sa USAID-om. I koliko god smo sad čuli da je ovo nešto što je malo za USAID, za nas je ovo veliki doprinos našem radu i podrška onome što se trudimo da postignemo, a to je izgradnja trajnog mira i ukidanja jezika mržnje koliko god se to može. Na potrebu da se i na ovaj način odaje počast žrtvama ukazao je kardinal Vinko Puljić. To što se dogodilo, nemilo u ratu Drugom svjetskom i poslije rata, danas čovječanstvo nije svjesno važnost da se borimo protiv takvih elemenata kao što je mržnja, kao što je isključivost, kao što je nijekanje prava čovjeka ili ugrožavanje dostojanstva čovjeka. Potpisivanju ugovora prisustvovali su i američki ambasador u Bosni i Hercegovini Eric Nelson, direktorica USAID-a Nancy Eslick, članovi američke delegacije iz Washingtona, te brojni članovi religijskih zajednica i Međunarodnog religijskog vijeća Bosne i Hercegovine.